Sada nam slijedi koncert tamburaškog sastava Kristali iz Županje. Uživajte! Još jednom, dragi prijatelji, neiskreno nam je drago što smo večeras u Račinovcima. Ja se moram pohvaliti da mi nismo baš često u ovim krajevima, premda smo tako blizu, ali evo, drago nam je da smo ipak došli nakon 27 godina evo na ovu pozornicu u vaše mjesto. Hvala vam od srca i zahvaljujemo se svima koji su navijali za nas da budemo večeras ovdje s vama. Dragi moji, mi kao do sada, ako nas znate i ako nas pratite, a vjerujem da znate, uvijek počivamo sa ovom pjesmom, tako ćemo započeti i večeras. I želim vam i dobrodošlicu i lijepo se i ugodno osjećajte u programu koji smo pripremili za vas. Mi ćemo svirati nešto svojih pjesama koje smo izdali tokom 27 godina, nešto starije, nešto novije. Ja se nadam da ćemo se lijepo zabaviti i da ćemo lijepo malo i plesati i odigrati koje kolo na ovom plesnom podiju. Uživajte i dobro nam došli, a mi krećemo kao i svaki puta. Slavonac sam, time se ponosim. Ali sada nema
Thank you.
Oh!
baš da vidim. Hoće vam netko odustat. I koliko sam primijetio, odustao nije nitko. Svi su u pojedinci. Izgleda da smo mi, najslabija karika, mi smo morali odustat. Malo je počelo priskakat pa da ne bi bilo nekog zla. Evo ovi koji su sjedili, ja mislim da su se nauživali ove ljepote naše mladosti, koja ovako, zdušno, čuva svoju tradiciju. Još jedan veliki pjesak za sve plesače koji su bili ljubavni. Ajmo!